Sastanak čelnika jedinice lokalne i regionalne samouprave održan je danas u Palači Ranjina. Sastanku je uz župana Nikolu Dobroslavića prisustvovao ministar zaštite okoliša i energetike Tomislav Ćorić, a tema je bila mogućnost europskog sufinanciranja projekata gospodarenja otpadom. Danas smo iskoristili priliku da čelnike jedinice lokalne samouprave informiramo o našim planovima, o natječajima koji su već objavljeni, koji će biti objavljeni narednih mjeseci. U organizaciji Dubrovačkog simfonijskog orkestra i uz suradnju Fonda Lili i Lovrov Matačić, te pod vodstvom majstra Uroša Lajovica u Dubrovniku se održava 6. međunarodni majstorski seminar orkestralnog dirigiranja. Seminar je okupio mlade i talentirane glazbenike iz cijelog svijeta koji će usvajati znanja i vještine, ravnajući Dubrovačkim simfonijskim orkestrom, a cjelokupno događanje završit će koncertom u Revelinu 24. veljače koji je otvoren za sve zainteresirane. Ovo je sjajna prilika da ljudi naprave sve one greške koje trebaju napraviti. No i tu mogu raditi greške bez kazne. Filmska manifestacija Tišina molim i ove će se godine održati s ciljem da se kulturno bogatstvo podijeli s Dubrovčanima, ali i njihovim gostima, i to kroz promociju, prezentiranja i istraživanja bogate filmske povijesti. Manifestacija je pokrenuta 2016. a inicijatori su mladi ljudi entuzijasti koji su i ove godine pripremili filmske radionice, kino kavanu, radove mladih umjetnika, predstavljanje knjiga i puno filmskih projekcija snimljenih u Dubrovniku. Tišina molim odvijat će se od 4. do 10. ožujka. Rukometni klub Hrvatske mladeži Dubrovnik ostvario je 7. prvenstvenu pobjedu u derbiju 12. kola Južne skupine prve Hrvatske rukometne lige. U Gospinom polju svladan je hrvatski dragovoljac rezultatom 28-21, čime su dubrovački rukometaši ostali u utrci za prvo mjesto na kojem je trenutno Mladi Rudež. U sljedećem kolu Dubrovnik odlazi u Rijeku kod rukometnog kluba Pećine, nakon čega u Gospino polje stiže drugoplasirani Split. Sutra na programu Dubrovačke televizije od 16.10 pogledajte dokuteku Izgubljeni u vremenu, dok od 18.20 možete pogledati emisiju o razvoju umjetnosti Drugi kantun.